Ide li vam na žice onda činjenica da se, da se tako puno graje diglo oko transrodnih osoba, a ne razgovaramo upravo o ovome? Djeca čekaju, djeca koje imaju ozbiljnih psihičkih problema čekaju po dva, tri, četiri mjeseca na pregledima, premalo psihologa, premalo psihijatra, a razgovaramo o transrodnim osobama koje su u tranziciji, ima ih ima i koliko? 70 trenutačno? Ma već su, ni, već su oni prošli da. dakle manje ih ima sad da. recimo ne znam četrdeset i naravno da mislim treba o njima razgovarati upravo zbog ove klime jel? Mm. ali kad vi uzmete sad tu brojeve jel? I, i probleme mm. globalno onda sasvim sigurno je Veliki su problem upravo ovo što imamo puno više djece i koja ne mogu dobiti pomoć. Jel? Mm. A o tome se, tome se nažalost ne priča, ja bih rekla da, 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 da je to dio koji bi možda ne, ne možemo mi riješiti to treba na ovoj razini uh, višoj da ne e, kažem. Pa to, ja sam rekao da vas neću dovoditi u, u okrušaj ni s jednim od uh, protagonista da. a političkih koji inzistiraju na toj temi, ali mislite li da je politika kriva što mi sada uh, previše razgovaramo o transrodnosti na način da, da će toga možda neke osobe koje su u tom procesu ovaj, uznemiriti. Pa da, mislim da da, jer se tu ne radi o, o nikakvoj stručnoj raspravi, tu se ne radi o informiranim nekakvim mm. situacijama, dakle da neko govori o nečemu što zna, nego se radi o, o nekim ideološkim argumentima. Mm.